Opet napominjem, 24 godine se invalidnine nisu mijenjale. Mijenjale su se vlade HDZ-ove, SDP-ove, pa opet HDZ-ove, pa opet SDP-ove. Nitko nije povećao invalidninu. Ovo je sramota HDZ-ove vlade. Ovo je sramota Andreja Plenkovića, ovo je sramota Tome Medveda i Đakića. Veliki domoljub iz HDZ-a pod vodstvom Ive Sanadera, Jadranke Kosor i svi i Andreja Plenkovića 7 godina, nitko se nije udostojio da tim ljudima poveća invalidnine. Ni jedna braniteljska udruga, niste vidjeli da je neko progovorio, a da ne govorim, krovna udruga koja bi trebala se boriti za prava branitelja, to je HVIDRA koja šuti. Koja šuti, ne govori ništa. Ne znam je li im je Tomo Medved obećao da će im podijeliti onu knjigu Krajina koja je financirana novcima hrvatskih poreznih obveznika koju je platila hrvatska vlada. Znam da ovakve knjige nema general bojnik Blago Zadro, znam da ovakve knjige nema o Marku Babiću, da djeca uče u školama, znam da ovakve knjige nema o Andriji Mariću ili dečkima iz Turbo Voda koji su ratovali na Trpinskoj cesti i zaustavili onu Neman sa zvijezdom petokrakom na šljemovima i sa kokardama. Jučer sam bio na sprovodu Ive Leutara, dečka koji se borio na Trpinskoj cesti u Žutim Ravima i Pustinskim Štakorima. Da nema takve knjige u Republici Hrvatskoj koju je plaćala vlada Republike Hrvatske, ali ima zato Krajina i zato je plaćena hrvatskim novcem i zato je tiskana hrvatskim novcem u Kragujevcu i dovežena u Hrvatsku i prodaje se u knjižarama za 35 eura. Jedino ko prijeti pod navodnicima Andreju Plenkoviću, i on to vrlo dobro zna da je on bivši, prijeti mu hrvatski narod, prijeti mu milion ljudi koji će izaći na izbore i koji će ga pomest sa čela njega koji je na čelu jedne kriminalne organizacije i koji je na čelu lopova koji su u bijelim rukavicama, koji su pokrali ovu državu, koji su potirali odavdje 500.000 mladih, koji su upropastili selo, koji su odnose prema hrvatskim braniteljima, pokazao sam vam, pročitao sam službene podatke gdje im daju par eura i misle da su hrvatski branitelji idioti, glupani, koji će opet zbog par eura okružiti HDZ na predstojećim izborima. Mislim da se Andrej Plenković grdno vara.